Njega sam doveo malo da vidi Sloveniju. Međutim, ovo sad što je vidio, ne znam kako će zapamtiti, kako će to ostati osjećanje. Ružno će biti, ružno ovo što se dešava ovdje sad nama, vjerovatno ostaće utiska i na njega. Ne znam kako će, ja sam malo o Sloveniji pričao. Znači, školova djecu pa plaća stanarinu, ne bi išlo nikako. Tako da, to sam sad zaboravio, a volio bi da ih dovedem tu. Da se skupa samo, ne bi išlo.